Ranije u tjednu imali ste priliku vidjeti s kakvim se gotovo nestvarnim problemima susreću u Davoru kada je neiskorišteno vodocrpilište u pitanju. Radi se o općini koja je u zadnjem desetljeću uspjela ostvariti puno toga, pa tako i projekt jednog od najmodernijih odlagališta otpada. Krenuli smo u izgradnju 2008. godine i napravili smo prvu fazu, znači dvije kazete za odlaganje komunalnog i neopasnog otpada sa brtvenim slojevima, sa odvodnjom, znači oborinskih i fekalnih voda, i to smo uložili u prvu fazu oko 25 milijuna kuna. To su sredstva Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, znači oni su 70% sufinancirali, a općina Davor zajedno sa svojom komunalnom tvrtkom 30%. Mi nismo stali na tome, mi smo išli dalje, znači u drugu fazu, pa smo izgradili i reciklažno dvorište. Reciklažno dvorište također financirano od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sa 80% i 20% sredstava općine Davor i komunalca Davor. S prostora općine na godišnjoj se bazi prikupi oko 3000 tona komunalnog otpada, dok je kapacitet Bačanske daleko veći, čak 60.000. Mi smo bili primoreni da bi pratili, znači, uložene investicije, bili smo primoreni prihvatiti komunalni otpad iz drugih, znači, županija i drugih općina. Tako da smo prihvatili otpad iz Hrvatske Kostajnice, prihvatili otpad sa sanacije divljeg odlagališta općine Vrbje i općine Oprisavci. Na taj način smo veliki dio sredstava, znači, vratili, odnosno platili izvođačima radova. No prostora ima još. Špekulira se kako bi se ovdje mogao zbrinuti otpad sa svih divljih odlagališta diljem županije, a i reciklažno dvorište moglo bi zadovoljiti potrebe u najmanju ruku zapadnog dijela županije. Mi smo u pregovorima sa općinama, ovima koji su, znači, ovdje bliže ovoj lokaciji, i nadamo se da će doći do pozitivnog dogovora, pozitivnog rješenja. Nismo napomenuli kako je lokacija idealna, budući krug od 5 km nema naselja. Ono što je najvažnije, Bačanska nije samo odlagalište, već zahvaljujući infrastrukturi tu se može otpadom gospodariti. To je bit svega, gospodarenje otpadom. I sad mi smo spremni, i bili su tu ljudi, kad bi tekoli investitori, to vrlo ozbiljni investitori koji imaju postrojenja izgrađena širom Europe, i kad bi, znači, mogli im garantirati ili osigurati određenu tonažu kroz godinu i na idućih 5 godina ili 10, a to je kada se sklope ugovori sa okolnim općinama, sa gradovima, da bi svi ovamo vozili smeće, onda bi se to dalo pametno iskoristiti, znači investicija gdje je bila termička obrada smeća, uposleni ljudi, znači stvarali bi nove vrijednosti. Ono za što se svi u biti borimo i što nam je interes. I ja znam da se mi još uvijek učimo i vježbamo i demokraciji, učimo se i vježbamo tržišnoj ekonomiji, ali kažem, tu su bili investitori izvana, oni znaju kako se radi, šta se radi, ali neće niko uložiti ako nema sigurna jamstva da će danas sutra dobiti sirovinu. Odnosno otpad kojeg ima i previše, a samo ga treba usmjeriti na pravo mjesto, pa bi ova priča lakoćom mogla imati svoj sretniji završetak.